Lijep pozdrav svim gledateljima Diadora televizije. Gledate emisiju Šahmat. Ovoga puta sa promijenjenim terminom. Od sada ćete nas moći pratiti utorkom u 20 sati umjesto kao do sada srijedom u 20 sati. Večeras obilazimo ponovo našu prekrasnu Zadarsku županiju. Idemo još krasniji grad Pag, znači grad Jurja Dalmatinca. Pag, otok, inače je podijeljen na dvije županije, ima dva grada i dvije općine. A večeras jedan oporbeni gost, predstavnik SDP-a, znači grada Paga, gospodin Toni Herenda. Dobran večer i dobro nam došli. Da se ispravim, vi ste predsjednik, znači gradske organizacije SDP-a. Predsjednik gradske organizacije. Grada Paga i još ste i član glavnog odbora SDP-a, da malo nabrajamo titule, jel? I član ste novog izbornog stožera SDP-a Zadarske županije. Jesam. Dobro večer još jedan. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Prvo, nekoliko riječi, možemo početi sa onim bacanjem kamenja na SDP, sad neki dan se dogodilo, dva kamena su bačena na prostoriji SDP-a, osudile su to i druge stranke. I jesu i to, i užas, evo, kratko, jasno, užas, ne znam kome to treba, čemu to, o kojoj god da se stranci radi, jednako bi rekao, jednako postupio, znači blagi užas, ako imate nešto za reći, to govorite u ovakvom formatu, najmanje u ovakvom formatu, s nekim lijepim riječima, kamenjem, mislim da smo to prešli, prevazišli davno, tako da tako način... U kamenom dobu još, pa, mlađem, očito. Makar mlađem. Ja. Ali je poruka očito iz kamenog doba ili ono koje je iz kamenog doba, tako da to govori više o počinitelju. Ja najstrožije to osuđujem i to je sve što imam reći na tu temu. Zgrožen sam. Dobro, odemo opet na grad Jurja Dalmatinca. Kakva je situacija u gradu Pagu, 13 vijećnika, kakav je raspored? To je u gradu Pag uvijek veselo. 13 vijećnika imamo, imat ćemo ih i na sljedećim lokalnim izborima. Zamjenika načelnika ili gradonačelnika više nema i bira se samo gradonačelnik grada Paga. Situacija trenutno u vijeću, dakle od 13 vijećnika, 7 ih čini većinu. Uspostavljena je nova većina, s obzirom da je jedan od vijećnika prelazio iz redova, ajmo reći, vladajućih. Maknuo se od njih i sad je stvorena eto ta nova većina od 7 vijećnika koja je i na zadnjem, odnosno predzadnjem vijeću grada Paga odbila rebalans. Da, zato ste i možemo reći pozvani u ovoj emisiji, ali to je zanimljivo da znači gradonačelnikov proračun je zapravo rebalans proračuna je pao. Rebalans proračuna je pao. 27 vijećnika je izglasalo vijećnički proračun, rebalans proračuna. Je, zato što je postojalo par... amandmana koje smo donijeli, koje smo predložili i kao takvog smo ga i prihvatili mi, nas sedmorica, gdje se gradonačelnik povuko zajedno sa još, čini mi se da je bilo na sjednici, još tri vijećnika iz redova HDZ-a koji su rekli da s obzirom da oni nisu upoznati s materijalem, ne bi niti glasali za takav proračun. Tako da možemo nekako reći da je ta nova većina donijela proračun za 2021. godinu. Uspješno. Da, 2015. je gradonačelnik tadašnji gospodin Maržić srušen neprihvaćanjem proračuna. Tako je, zakon se među, međuvremenu promijenio i samim padom tada proračuna pao je i gradonačelnik. To je jedno stanje koje je bilo osuđeno i tada od strane građana, a i oporbenih tada vijećnika i vladajućih kao nešto što nije bilo pretjerano pametno s obzirom da na taj način sami sebe uzimate nekakva sredstva za nekakve kapitalne projekte koje su eventualno bila planirana. Proračun je pao, vidjeli smo što to znači i tako da nikome ne na kraj pameti, barem u svoje ime ono što mogu reći, govorim, nije bilo da se proračun ne prihvati. Naravno, manjih kozmetičkih u navodnicima promjena je bilo. Sam SDP, odnosno ja kao predsjednik, smo dali određene amandmane i s tim amandmanima smatramo da su jako bitni, nastojali urediti dovoljno ili još više grad Pag u tom smislu. Znači, amandmane koje smo ponudili su bili amandmani za prijeko potrebnog pedijatra u gradu Pagu. To je jedan od velikih problema. To je jedan od većih problema o kojima se nažalost ne govori, što je po meni suludo, s obzirom da smo ostali u samom gradu Pagu na dva doktora opće prakse, odnosno obiteljskih liječnika, a koliko znam, mislim da je jednome dvije godine, drugom doktoru dvije i pol ili tri godine. Znači, mi sad, mi smo trebali djelovati po tom pitanju pred ohoho vremena. Skupiti glave, složiti se politički i nastupiti prema domu zdravlja, otići zajedno, rješavati stvari i sa Zadrom, odnosno županijom, sa domom zdravlja u gradu Zadru, a otići prema resornom ministarstvu ukoliko je to potrebno bilo.
da li je tu jedna od mogućnosti i stipendiranje, znači, mada je možda već prekasno za to, ali... Naravno, to je ono što... Ali za što se budućnosti gleda, znači ljude koji bi bili vezani, jel, uz jasno, pak stipendiranje. Jasno, to je ono što se kod nas dosta u gradu parcijalno pristupa tom problemu, a to je upravo stipendiranje odličnih učenika, što je naravno pohvalno, međutim, kad stipendirate odličnog učenika, dajete mu nekakve poticaje, ali na kraju krajeva njega ništa ne obvezuje da se on vrati. I često se događa da i takvi stipendirani studenti po završetku studija odlaze iz grada ili mu se rijetko vraćaju. Ne pamtim da je u nekakvoj skorijoj povijesti grada bio stipendiran jedan student medicine, da je od strane grada poduzet nekoliko mjera da se potakne srednjoškolce, jer u gradu Pagu eto postoji i srednja škola, da ih se motivira da upiše jedan takav studij medicine, jednostavno to se nije dogodilo. I onda imate problem kakav imamo sad i onda posežete za razno raznim rješenjima. Ono što nas u gradu spada jesu minimalno ta dva liječnika obiteljske medicine i na pola radnog vremena makar pedijatar. Ljudi su jednostavno bili primorani tražiti rješenja izvan grada Paga, izvan otoka Paga, a također išli smo i van županije, i van Zadra čak. Znam da je nakon što je umirovljeni doktor, pedijatar, otišao na ljeto, čini mi se 2020. godine, od tada su mnogi roditelji, uključujući mene samog, hitali prema gradu Zadru kao rješenje. Dom zdravlja zapravo nije do kraja ugovorima ni riješen što se tiče liječnika. Što se tiče liječnika nije i upravo iz tog razloga je i drugi dio našeg prijedloga, odnosno amandmana, bio i dodatno uređenje i uređenje u smislu financijskog pomaganja od strane grada, kroz proračun naravno, za uređenje samog doma zdravlja, da se jednostavno dovedu i nove prostorije i urede postojeće prostorije i dogradnja, da bi se imalo mjesta za potrebno osoblje koje je na nje jednostavno nužno u samom gradu. Da li recimo liječnicima se i stan nudi ako dođu, pa, smještaj? Koliko znam, nije. A to je jedan od načina kako stimulira dolazak izvana. Ako već nemate stvorenu garnituru koju sam rekao putem stipendiranja od strane grada, onda je to ad hoc rješenje koje možemo nalaziti negdje u Hrvatskoj da se ponudi i stan i sufinancira i od strane grada i od strane županije na kraju kraja. Tiđemo malo i na prometnu povezanost. U šali možemo reći gotovo nam je snimanje spriječila naša bura, jel? Je. Bura je nešto s čim smo se mi naučili već živjeti, ali je to spriječila. Na nje je prvotni planirani dolazak mene u vaš studio. Otok Pag je otok koji živi s burom i živi pogotovo u zimskim mjesecima. Ona otežava promet, međutim nevezano za to, otok Pag je izvrsno povezan s kopnom i to čak mostom na samom jugu, direktnom linijom, trajektnom linijom Prizna-Žigljen, a i katamaranskom linijom od Novalje prema Rabu i do Rijeke i natrag. Također i na samom sjeveru otoka Lun, odnosno Tovarnele su povezane i sa Rabom, što vrši rapska plovidba. Bila je priča, znači da Agencija za linijski obalni promet dobiva sad mogućnost, ne priča, nego dobiva mogućnost ukidanja neprofitnih linija u doba korone. Da li se tako nešto spominjalo i za Pag? Nije se spominjalo, tema je odjeknula, s obzirom da nam je svima stalo da se to ne dogodi. Međutim, mislim da je Prizna-Žigljen jedna od prometnijih, frekventnijih linija, tako da mislim da tu, ako dođe do nekakvih promjena, one mogu biti minimalne. Iako sam vidio da je gradonačelnik grada Novalje, gospodin Ante Dabo, već apelirao na to da ne bi bilo pametno. Ne znam da li su se i ostali načelnici gradova i općina oglasili po tom pitanju, ali mislim da se kompletno otočno stanovništvo ne bi složilo s nekakvim rezanjem tih linija. Da, možemo spomenuti linija Prizna-Žigljen, stari gledatelje, naravno će se toga svi sjetiti da je bila žila kucavica Hrvatske u doba okupacije od takozvane JNA i četničkih snaga, jel, koja je bila jedina prometna kad je, jel, bili jasno su nam tu do linija grada. Do linije, jel. Tako da ima i povijesni značaj takva linija. Inače, ceste na otoku Pagu su također jako dobre i razlog je upravo i taj što je preko otoka prolazile su svakakva sredstva, kamioni, tako da je dosta uloženo u nju. Ono što je možda potrebno i za sam grad Pag napraviti, evo trenutno radimo, napravljena je zaobilaznica, krenulo se u projektiranje i izgradnju samog rotora na području Svete Jelene, odnosno Lokunje u gradu Pagu,
koja će dodatno omogućiti lakše i jednostavnije kretanje. Također trebalo bi gledati... To je kružni tok. U iznosu 6,5 milijuna kuna. Tako je, tako je. Jesu počeli radovi? Jesu, evo. Hrvatske ceste to financiraju, znači pak, grad pak nema financijskih... Uložio je što se tiče dokumentacije, da, tako da to je definitivno. Da. Što se tiče samog rotora, trenutno je i na snazi privremena regulacija prometa, koja se nadam da će biti jako dobro riješena, s obzirom da treba planirati prometovanje većih prijevoznih sredstava poput kamiona, raznoraznih cisterni koje voze i do ostalih mjesta na otoku i prolaze kroz sam grad Pag. Tako da se, s obzirom da su planirani radovi do polovice 8. mjeseca, debelo smo zagrizli u sezonu ili ćemo zagrizi, tako da bi se trebalo naći što jednostavnije, što kvalitetnije prometna rješenja za to. Tako da, to nema običaj, nisam baš sretao po hrvatskim cestama, recimo vani sam znao naletiti na noćne radove, jel? Radilo bi se kad nešto hitno u 3 smjene. Je, ma mislim da je bilo i primjera čak i u Zadarskoj županiji, bar sam par puta naletio autom da se radilo noću, nadam se da će biti tako. Barem kad se krene već u izgradnju, da se i kroz rotor pusti, barem kroz jednu liniju, makadamsku, kakva god ona bude, znači u fazi izgradnje. Glavno da je protočna. Spomenimo jednu gotovo nemoguću situaciju u 21. stoljeću, to je da još uvijek neka mjesta, jel, na otoku nemaju strujovodu. Je li to istina, je li to moguće? To je istina, nažalost, a očito je i moguće. Znam da je Proboj kao mjesto na otoku 2019. ili 2018. čini mi se tek dobio pitku vodu. Problem je sa južnim mjestima još uvijek ostao, tako da se nadam da će se to uskoro riješiti. Znam da je započeta i priča 2019. godine od strane grada kako se ide u aglomeraciju, projektiranje odvodnje i vodoopskrbe za grad Pag, općinu Kolan i općinu Povljana. Međutim, stvarno ne znam u kojoj je to fazi i da, ako je stalo, zašto je stalo, ali to je jedan ogroman projekt koji bi riješio problem vode, što se tiče same vode. Dobro, stalo je puno toga, nažalost, od doba kuge, jel? Da. Covida. Je. Tako je. Da, ništa. Vratimo se na proračun grada Paga. On je u gubitku zapravo, negdje oko minus oko 27 milijuna kuna. 27 milijuna kuna, da. On je proizašao iz ludih nekih okolnosti, radnji, ako to tako mogu reći, s obzirom da su se događale prodaje nekakvih zemljišta za koje nismo znali ko je vlasnik, čije su. Kako se to može dogoditi u 21. stoljeću, isto nije baš jasno. Tako da spominjemo Raj d.o.o. gdje je određeno dugovanje, odnosno milijonski iznosi. Također imamo i problem sa Jovićem, odnosno nekadašnjim Olimpik Božidarom Jovićem, njegovim Olimpik centrom. Također imamo i problem mosta i same izgradnje gradskog mosta u gradu Pagu. To je bilo plaćeno izvođačima, jednima, drugima nije, to su bile nekakve zavrzlame. I iz tog razloga, eto, sad su potražnje od svih izvođača i samih radova na tom mostu, jednostavno niko ne zna ko je što platio, niko za ništa ne odgovara, meni je to suludo da se nešto tako može uopće dogoditi. Koliki je proračun? Planirani za 2021. godinu je 52 milijuna kuna. Mm-hmm. Onaj tag koji nosimo će biti 27, koji će nas strašno opterećivati i to je to. To je nešto s čim se moramo znati nositi, s čim moramo znati živjeti. On je djelomično opravdanje zašto neki projekti se ne mogu realizirati od danas do sutra i nešto da se ne može planirati. Međutim, ono što se uporno postavlja pitanje tko je odgovoran i zašto je uopće do toga došlo. Dobro, što je s prostornim planom? Ako se može prodati nekom zemljište koje se misli da je gradsko, a na kraju je državno? Pa, ajmo reći da ništa ne štima. Ako to može biti nekakva osuda i prema Republici Hrvatskoj, da i prema gradu Pagu i županiji, da mi još uvijek nemamo dokumentirano što je čije. I jednom kad krene ta prodaja, ako je i bilo opomena od strane institucija koje spominjem, zašto se nije stalo i zašto se nisu vratili novci ulagatelja. Što se tiče prostornih planova, znam da su vijećnici upoznati uvijek s prostornim planom i znam da kad god je trebalo urgirati u prostoru, da smo svi dizali ruke, odnosno bili za to da se izgrade određene zone. Međutim, znači nije bilo podjela političkih kad su takvi planovi. Tu stvarno nije dolazilo, barem u posljednjih 8 godina. Međutim, u tih 8 godina ništa nije ni dogodilo se u tom prostoru. Znači, imamo ogroman problem da li je to nezainteresirano samog ulagača
ili do čega je, ne znam stvarno. Ali eto, imamo taj problem da... Vrijeme će pokazati to. Vrijeme će pokazati, da. Koji su zapravo potencijali najveći grada Paga, naravno, osim samog turizma koji znamo da je perjanica i Hrvatska? Turizam je okosnica razvoja i on povlači sve za sobom. I ono što moramo strašno paziti je da taj turizam i oblikujemo, da ga njegujemo. Međutim, turizam je živo tijelo. Vi da biste poticali turizam, morate poticati domaće stanovništvo da bi se s nečim također i bavilo. Ono što nama u gradu jako fali, turizam kao takav je razvijen i grad Pag spada u A kategoriju nekakvih turističkih mjesta na obali i u Hrvatskoj. Međutim, ne možemo biti trenutno jako zadovoljni. Ono prema čemu svi gledaju jest hoteli. Takvog smještaja fali, jer mi trenutno imamo dva hotela s 4 zvjezdice i jedan ili dva sa 3 zvjezdice, ostalo su pansioni i kamp Šimuni, koji je stvarno perjanica tog turizma i turističke ponude u samome gradu. Međutim, ne smijemo stati na tome. Treba pronaći rješenje, treba pronaći investitora. Prilagodit će se zone kao što su se i prilagođavale, samo da do nekakve kapitalne investicije i dođe. Zaista dođe. Spominjane su bile i lokacije i na Bašaci i lokacije na donjoj strani, kako mi to zovemo, dakle koje gledaju prema Košljunu, odnosno između Košljuna i Šimuna. Međutim, nikako da nam se te turističke zone dogode, nikako da se dogode ti hoteli koji su nam prijeko potrebni, jer hotelski gost će uspjeti revitalizirati i ugostiteljstvo u samom gradu, ponuda i bogatstvo ponude, širina ponude će rast samo od sebe. Dobro, grad Pag ima i već poznate restorane koji su tradicije, već ovo Natale recimo, koji čak i izdane kuharica, jedna srednjovjekovna koliko se sjećam, prije nekoliko godina, znači jela koji su Pažani nekada jeli u srednjem vijeku primjerice, tako da kulinarstvo je jedna specifika, možemo reći specifikum samog grada Paga, tu je naravno i paški sir, med primjerice, i nekoliko sirana na samom otoku, tri sirane velike. Tri veće sirane su na samom otoku. Što se tiče ponude grada, a i otoka, paška čipka pod UNESCO-om, kao UNESCO-va baština, imate, ne znam koliko je to uopće poznato i koliko se s tim ide naprijed, a to je da su i paška sol, i paški sir, i paška janjetina zaštićeni sa najvišom kategorizacijom zaštite u samoj Europskoj uniji, a to je zaštićena oznaka izvornosti. I kad imate nešto tako što vam jamči da je svaki korak u procesu proizvodnje se tiče određenog geografskog lokaliteta ili područja, a to je u ovom slučaju otok Pag, s tim treba ići naprijed. Znači, to treba biti uvršteno u svaku ponudu, biti nekakva okosnica promotivna u samom turizmu. Ima potencijala, ima ogromnih potencijala, nije sve tako crno, ali uvijek mislite kako možete nešto poboljšati, da nešto može ići na bolje. Ostalo nam još oko 5 minuta do kraja emisije, ali otiđemo malo i na teme vezane uz SDP. Nedavno su raspuštena županijska organizacija SDP-a Zadarske županije raspuštena i desetak, možemo reći, podružnica ili ogranaka SDP-a, jasno, među kojima je recimo i Vir. Kako to da Pag nije raspušten? Pa eto, nismo raspušteni, djelujemo dosta dobro, imamo dosta aktivnosti, koliko god je volje uvijek manje, u manjim mjestima broj ljudi je manji, pa i zainteresiranost za politiku je takva. Mi ipak imamo svoje aktivnosti i stvarno smo redovito se nalazili na sastancima, odnosno i sami sastanci gradskog odbora i gradske organizacije su bili redoviti. Uredna dokumentacija, tako da nije postojalo nikakvih prostora za raspuštanje organizacije koja u biti pored zadarske organizacije funkcionira jako dobro. Dobro, neki to nazivaju sad borbom za vlast. Recimo, raspuštena je i Virska organizacija koja je, ne znam koliko godina, SDP tamo sa načelnikom nekadašnjim SDP-ovcem Kristijanom Kapovićem i poslije koji su ga pratili kao nezavisnog. Tako da su oni tamo, ne znam koliko godina, već na vlasti, da tako kažem, ili u vlasti samoj. Tako da gospodin Erol Gaši je kao povjerenik to sve raspustio i nigdje se izbori neće održati prije, unutar stranički izbori, prije samih izbora. Znači, povjerenik će određivati i pisati liste zapravo i sve ostalo. Vi ste član, možemo reći, novog izbornog stožera SDP-a za lokalne izbore. Jesam. Član sam i, kao što ste rekli, na samom početku i glavnog odbora, ali ideja stranke je bila sa samog vrha da se u izbore ulazi čistih namjera. Ako je postojalo gdje kakvih problema da se oni raščiste, a odlučili smo se eto na taj potez raspuštanja organizacija koji nije najsretniji i ne uljeva nekakvo povjerenje
preoptimistično u oči lokalnih izbora, ali eto, valjda je to nešto što se trebalo dogoditi, što se jednostavno moralo dogoditi radi samog funkcioniranja. Da li je najsretnije rješenje, pokazat će vrijeme, još jednom, pokazat će izbori koji su već u petom mjesecu, tako da naknadno će biti raspisani izbori za sva ta tijela i sve organizacije koje se nalaze unutar same Zadarske županije. Nakon samih lokalnih izbora. Nakon lokalnih izbora. Što se tiče virske organizacije, grad Vir, odnosno grad Vir. Da, budući grad Vir, tako ga nazivaju zbog ureza stanovnika. Što se tiče Vira, Vir je jako napredovao i to je jako pohvalno. Imali su oni svojih problema, imaju i dan danas, koji svako mjesto, to je apsolutno tako. Međutim, nadam se da će uspjeti jedni i drugi ponovno se sastat, skupiti glave. To je ono što možda Pagu nekad fali, to jedinstvo da se nešto korisnog napravi i za sam grad, odnosno za sam otok. Spomenimo, naravno, već ste spomenuli gospodina Grašu, koji je nakon 25 ili 6 godina u SDP-u, inače je dogradonačelnik sad, jel? Gospodin Grašo je bio bivši predsjednik SDP-a. Koji je napustio SDP. Koji je napustio SDP. I ide samostalno sa listom, jel? Ide samostalno sa listom. Kad je izdao kandidaturu da se službeno i kandidira kao nezavisni načelnik, onda je rekao da nije imao podršku, odnosno da se riješio stranačke sprege. Ja ne znam koja je to sprega bila. Gospodin Grašo je 2012. dobio podršku za kandidata za gradonačelnika, sam se povukao, pristao biti dogradonačelnik tadašnjem Željku Maržiću, predsjedniku Paške stranke. Dobio je podršku i za to. Nakon što je pao proračun koji smo spominjali, ponovno su dobili jedan i drugi povjerenje i gospodin Grašo za dogradonačelničko mjesto. Na izborima 2017. gospodin Dario Grašo je bio kandidat SDP-a za gradonačelnika grada Paga. U međuvremenu sam ja postao predsjednik stranke. Nije nužno da predsjednik stranke bude i kandidat stranke za gradonačelnika. Nudilo se gospodinu Graši da bude kandidat SDP-a na predstojećim izborima, međutim on je rekao da on to ne bi i da smatra da može povući više sam. To je njegov izbor, njegov put. Zašto? Nije mi jasno, ali kažem, izbori će pokazati da li je to bila pametna odluka. Mi na ove izbore izlazimo vjerojatno sami. Ostalo je još malo vremena za eventualne kalkulacije i dogovore. Jako malo vremena. Tako da ovim putem informiram građanstvo i vaše gledatelje da se kandidiram za gradonačelnika grada Paga u ime SDP-a. Eto, znači imamo i ekskluzivu jednu. Ekskluzivu, za kraj, što tako se reći. Kaže. Možda još, evo, vi ste se kandidirali, najavili kandidaturu. Kako kandidirate gospodina Vučetića koji je kandidiran za gradonačelnika grada Zadra, SDP-ovog, ali nezavisni zapravo, jel? Da, nezavisni je kandidat, ne mora biti nužno loše rješenje. Gospodin Radeta, predsjednik gradske organizacije SDP-a grada Zadra, je njegov zamjenik. Vjerujem u njihovu sinergiju, nadam se boljim rezultatima. Konkretno nama u Pagu bi pasala možda promjena, pošto su to ljudi koje poznamo. Međutim, koliko sam Marko Vučetić je prepoznatljiv osoba, definitivno je. Koliko će njega Zadrani uspjeti prepoznat i Zadranke i birat ga na izborima, to ostaje vidjeti. Dobro, to je naredba, možemo reći, Zagreba, jel, kako je stigla. Dobro, nećemo vas o tome zamarati kao predsjednika gradske organizacije Paga. To ćemo Jere Logašija malo ispitati kad nam dođe u studio. Hvala vam lijepa na gostovanju večerašnjoj emisiji. Još bi puno tema o Pagu bilo, no bit će prigode još i sa drugim gostima i sa vama, naravno iz prekrasnog Paga. Hvala lijepa još jedan puta. Dragi gledatelji, naravno vama hvala na pozornosti. Ostanite uz program vaše Dijadore televizijom i vam želimo ugodnu večeru.